I nakon ponosa Hrvatske vrijeme je za izvorno hrvatsko. Mnogi od vas znaju što je izvorno hrvatsko, međutim može li se izvorno hrvatsko dogoditi i u kazališnom svijetu? Reći će nam naš gost, redatelj Borut Šeparović. Dobro jutro. Dobro jutro. Vaše proslavljeno kazalište Montaž Stroj zadnjega dana ove godine i prvoga predstojeće izvodi performans Uzorak u prostoru showrooma Galerije Nova u okviru opsežnijeg projekta Izvorno hrvatsko. Dakle, možete li nam predstaviti projekt, što to znači? Pa dosta je kompleksan jedan projekt, probat ću biti jako kratak. Mi smo se prijavili, jer smo članovi Hrvatske gospodarske komore još od 1992. Prijavili smo Montaž Stroj kao uslugu u kulturi da se brendira kao izvorno hrvatsko, kao što je to Bajadera ili Sumamed. Mislim da bi bili u tom smislu prvi umjetnički projekt, jer nismo isključivo kazalište koji bi eventualno mogli dobiti tu oznaku. Proces je taj počeo 1. prosinca i sad će gospodarska komora, ja se nadam, sazvati svoju tehničku komisiju ili već kakvu i odlučiti o tom da li Montaž Stroju pripada ta oznaka. A ovaj performans Uzorak je kao jedna mala Bajadera otprilike. Možete ju probati, pa sad da li po tom znate da je nešto izvorno hrvatsko, to je druga stvar. Recimo, ako ja želim nešto registrirati, jel to moram platiti? Koliko se to plaća? Pa u principu vi normalno plaćate članarinu u gospodarskoj komori, a ako želite dobiti tu oznaku, onda morate platiti proceduru koja je jedno 4000 kuna u startu. Bez obzira hoćete li dobiti oznaku ili ne, vi ipak organizirate performans 31.12. i 1.1.2012. Testiranje uzorka izvorno hrvatsko. Kako ćete to napraviti? Pa dosta je komplicirano u smislu da smo prije svega preko medija i društvenih mreža pozvali svjedoke nekakve naše. Ljude koji su u ovih 22 godine gledali predstave, videa, su vidjeli nekakve akcije koje smo radili na ulici. Dakle, te ljude smo pozvali da svjedoče i na neki način posebno naša komisija. I upravo ti ljudi koji su svjedočili, a za sad ih ima jedno 40-ak, oni će biti pozvani, odnosno oni će moći vidjeti taj performans Uzorak. To je na neki način nagrada za njihovo svjedočenje. To je ovako jedna robna razmjena. Oni nama svjedočenje, mi njima predstavu. Ja recimo, znači, trebam doći i svjedočiti da sam gledao vaše predstave, da sam pratio vaš rad od samog početka? Otprilike da, pa nekakav svoj stav. Je li bi taj rad mogao dobiti tu oznaku ili ne, koja vam je bila najdraža predstava i slične stvari. I ljudi koji su to već do sad napravili, a mi to radimo dobra 2 tjedna i koji se pristanu snimiti na video na našu malu internet varijantu, oni mogu dobiti ovaj poklon. Za sad je to, a sam projekt u kojem se mi brendiramo će, ja mislim, potrajati cijelu sljedeću godinu. Ovo je na neki način najava. I kako ste uopće došli do te ideje da Montaž Stroj dobije oznaku izvorno hrvatsko? Vi, Montaž Stroj, već sa jednim malo ruskim prizvukom. Kako se niste recimo prijavili za izvorno rusko? Pa, mislim, dobro, zanimljivo pitanje. Mi u principu djelujemo u Hrvatskoj. Mislim da sam projekt prije svega tematizira odnos gospodarstva i umjetnosti. Umjetnost je na neki način uvijek taj višak, koji gospodarstvu ponekad treba, a ponekad mu ne treba, jedan simbolički kapital s kojim nije lako operirati. Činilo nam se da se tu može začeti jedna zanimljiva priča o tom da li nam umjetnost treba ili ne treba, na koji način i po čemu bi se nešto moglo posebno brendirati kao izvorno hrvatsko umjetnost. Evo, recimo, Montaž Stroj to može samo zato što je član gospodarske komore. Recimo, kada promatrate sveukupnu hrvatsku kazališnu i plesnu scenu, je li plesni ansambl Lado izvorno hrvatsko? Pa ako vi, recimo, mislim da bi prva reakcija i moja bila, pa da, naravno, ali to je onda ako umjetnost prije svega vidimo kroz ovaj etno i folklorni element. Meni se čini da predstavljanje Hrvatske u suvremenoj umjetnosti je jednako bitno kao i predstavljanje Hrvatske kroz jednu tradicionalnu varijantu. Dakle, po tome ne bi išao na tu usporedbu što je više izvorno hrvatsko. Da li je to Lado, koje je stvarno veličanstveno u stvarima koje radi, ili Montaž Stroj u svom djelovanju. Sad, poznavajući vas, čovjek je vrlo oprezan kad komentira i razgovara o vašim projektima. Sad, jeste li tu možda vi malo provokativni u kontekstu da je kazališna umjetnost stavljena u rang proizvoda i usluga? Pa gledajte, kad vi definirate djelatnost, čisto vi kao gospodarski subjekti, mislim, vi ste danas, živimo u sustavu gdje smo svi na tržištu i Montaž Stroj isto i gospodarski subjekti. Relativno neuspješan gospodarski subjekt jer nemamo zaposlenih, ali bar nikog ne moramo otpuštati. Ne? To je okej. Tako da u tom smislu ne mora nužno biti provokativno ako se pokušate legitimirati kao gospodarski subjekt.
Još ćemo jednom pozvati gledatelje, dakle, koji žele svjedočiti da je montaž stroj izvoran hrvatski proizvod, 31.12. i 1.1.2012. Gdje? Dakle, Galerija Nova, showroom, u principu ta 2 dana ljudi neće moći, ako već nisu ranije svjedočili. Dakle, morali bi se danas hitno javiti na montažstroj@montažstroj.com, to je email, i onda bi mogli dogovoriti svjedočenje danas ili sutra, pa da, evo, prije dočeka nove godine pristuju jednom uzorku ili, eto, kao na reprizi, ono tipično. A vi pripremite neko posluženje kad bude to sve, da budu švargle, aleva paprika, svinjska mast, bajadere, sve izvorno hrvatsko. Živjela Hrvatska, gospodine Šeparović, hvala lijepo. Hvala.